Dobar večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne iz kojeg izdvajamo. Drugog dana posjeta našoj zemlji Zoran Milanović odao počast ubijenoj viteškoj djeci koja su prije 28 godina stradala od granate ispaljene s položaja armije BiH. Hrvatima je ukradeno pravo biranja člana predsjedništva, poručio je hrvatski predsjednik s predavanja održanog na Mostarskom sveučilištu. Zoran Milanović gost je večerašnjeg Dnevnika Plus u 20 sati. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđeno 12 novih slučajeva zaraze, a preminulo je 6 pacijenata. Načelnik općine Stolac Stjepan Bošković primio učenike generacije osnovnih i srednjih škola, nakon čega su potpisane stipendije za studente iz ove općine. Povodom proslave Svetog Nikole Tavelića u Tomislavgradu održan koncert ansambla Lado. Drugog dana posjeta našoj zemlji hrvatski predsjednik Zoran Milanović odao je počast ubijenoj viteškoj djeci koja su prije 28 godina stradala od granate ispaljene s položaja armije BiH. Nakon što je položio ružu na spomen obilježje, kratko je porazgovarao s članovima obitelji ubijene djece, koji su mu zahvalili za posjet istaknuvši kako je on prvi visoki dužnosnik iz Republike Hrvatske koji je posjetio mjesto stradanja 8 djece. Ovdje je ubijeno 8 viteške djece u jednom trenu od jedne granate ispaljene s položaja takozvane armije RBiH. Komu i što reći 28 godina nakon zločina? Koje riječi pronaći za bol roditelja, braće i sestara kad ih ljudski um nije smislio, a i da jeste, potrošene su. Samo suze nisu. Zato im je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović stisnuo ruku i šutio i saslušao kratku zahvalu Ivana Garića, čovjeka koji je u zločinu izgubio sestru Sanju i brata Milana, a i sam bio teško ranjen. Preživio. Jednom nam je rekao kako ima trenutaka kada žali zbog toga, a Milanoviću samo napomenuo koliko im puno znači njegov dolazak na spomen obilježje ubijenoj hrvatskoj djeci viteza. Jer, istaknuo je Ivan, Milanović je prvi visoki dužnosnik Republike Hrvatske koji je ostavio bijelu ružu na ovomu mjestu, a šutnjom dokazao kako mu je ljudski iskreno žao i kako želi svijet u kojemu roditelji nikoji i nigdje neće kupiti ostatke tijela svoje djece po drveću. Postoje li u istinu riječi za takav i to nekažnjen zločin? I zločin koji se skoro 3 desetljeća prešućuje ili se o njemu nemušto izvještava jednom godišnje? Pa zar je onda čudno što nikomu, ni predsjednik Republike Hrvatske, ni roditelji, ni rodbina, ni prijatelji nisu željeli dati bilo kakvu izjavu? Bol i ogorčenje jednako izjedaju. Tko to svaća? Tko? Nakon viteza hrvatski se predsjednik zaputio prema Mostaru. Sastao se s rukovodstvom Mostarskog sveučilišta, nakon čega je održao predavanje na Filozofskom fakultetu. Poručio je kako je Hrvatima ukradeno pravo da biraju svog člana predsjedništva, te da je u BiH došao kako bi ukazao na nepravdu koja je načinjena hrvatskom narodu. Zoran Milanović gost je večerašnjeg Dnevnika Plus koji je na rasporedu u 20 sati. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović po dolasku u Mostar sastao se s rektorom i profesorima Mostarskog sveučilišta. Nakon sastanka s rukovodstvom uslijedilo je predavanje za studente koje je bilo otvoreno za javnost. Iako je planirao govoriti na temu Europa poslije COVID-a, predsjednik poručuje kako se predomislio i govorio o onoj puno važnijoj, stanju u BiH. Kad vidim nešto što mi se ne sviđa, zato što smatram da je protivno duhu i slovu, prirodi, moralu, dobrim odnosima između konstitutivnih naroda da to i kaže. Milanović je kazao kako je jeftina podmetelka da je došao jer se želi uplitati unutrašnje stvari. Došao je kako bi ukazao da Hrvati u BiH ne mogu izabrati svog člana predsjedništva, a to bi trebao biti temelj bilo kakvog dogovora o zajedničkom životu. Hrvatima se u stvari ukralo pravo da biraju svog člana predsjedništva. Šta tu nije jasno? Šta je tu moralno, šta je tu ispravno? Dakle, ja moram da bi bio kozmopolit simpatizira tuđi sekularni nacionalizam. Ja nisam nacionalist i očekujem da to ne budu ni drugi.
To je osnova osnova. I upravo zbog toga, dublje od toga ne idem. Na upit što će Republika Hrvatska i on osobno napraviti ako se sljedeće godine ponovi slučaj Komšić i Hrvati budu izbačeni iz Doma naroda, odnosno Vlade Federacije, Milanović odgovara. Nadam se da neće. Da se to neće dogoditi. Jer to je protivno slovu i duhu Dejtonskog sporazuma. Hrvatska je potpisnica. Dakle, Hrvatska je ukorijenjena u to. To je činjenica. I jedino što tražimo i očekujemo da se to poštuje. Što se tiče mene, dakle, u svakoj međunarodnoj instituciji u kojoj se bude donosio neki dokument o Bosni i Hercegovini, tražit ću i inzistirat ću da se uvijek spomene, dakle, poveznica, referenca na okvirni sporazum iz Dayton Paris, jako bitno. Dakle, ne i drugi međunarodni sporazumi, jer tu ima dosta dodatne opreme koja nije atestirana. Dakle, Dayton, izvorni Dayton i konstitutivni narodi. Za legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda koje nalaže presuda Ustavnog suda BiH, Komšić uobičava reći kako je to retrogradni sovjetski model, fašizam i apartheid, pri čemu se bori i za ukidanje konstitutivnosti naroda kao ustavnog temelja države Bosne i Hercegovine. Milanović kaže kako se takvom pričom samo želi ogaditi priča o konstitutivnosti. Dakle, čak ni Sovjeti, ni Bolševici nisu govorili da ne postoje Finci, da ne postoje Ukrajinci. Čak i oni su tu imali određenu vrstu fleksibilnosti, naravno u okviru jednog represivnog totalitarnog sustava. I dakle, jesu li gospoda svjesni što su rekli? Nakon posjete Mostarskom sveučilištu, Zoran Milanović bio je gost mostarskog gradonačelnika Marija Kordića, nakon čega je otišao u Ljubuški na sastanak s tamošnjom gradskom vlasti i predstavnicima Hrvatskog narodnog sabora. A upravo o izbornom zakonu danas je ponovno raspravljala interresorna radna skupina za njegove izmjene. Bareša Čolak je kazao kako ne misli da je rješenje samo u ovoj radnoj grupi, te kako je jako važno da se istodobno odvijaju i politički razgovori između lidera stranaka. Posebice se to odnosi na implementiranje ovih presuda Europskog suda za ljudska prava, a jednako tako i odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Što prije to bolje, ali sav posao svakako treba završiti u ovoj godini. Veoma važna pitanja i oko centralnog biračkog spiska, i oko evidencije birača, i oko kompenzacijskih mandata, i oko preferencija. Sve to nešto, evo sad smo razgovarali o zastupljenosti, manje zastupljenosti spola u skladu sa zakonom o ravnopravnosti spolova, i to je nešto što je jako bitno. Sve o čemu mi raspravljamo je jako bitno. Mi imamo stav monitoring komiteta Vijeća Europe koji prati Bosnu i Hercegovinu kad je u pitanju implementacija presuda Europskog suda za ljudska prava. Tu je rok 1. septembar. Ja nisam optimista da mi to možemo uraditi do 1. septembra. O nekim ključnim pitanjima ovog zakona siguran sam da bez političke podrške ili bolje reći političkog jasnog stava poput predsjedništva Doma naroda Bosne i Hercegovine, zatim Doma naroda u Federaciji i još nekim pitanjima, neće izborna, odnosno radna grupa moći da zauzme konačan stav, što je sasvim i logično. Veliki broj ljudi ne izađe na izbore zato što se boje da njihov glas ne da neće biti broja, nego da će biti ukraden, da će biti premješten nekoj drugoj stranci i tako dalje. Dakle, to je najbitnije pitanje, međutim ne. Evo, vidite, mi se danas treću, četvrtu sedmicu za redom, nakon što smo konačno uspjeli osigurati kvorum, bavimo pitanjima zaista teoretske prirode, a ne izbornim zakonom. Danas je u našoj zemlji potvrđeno 12 novozaraženih osoba, a preminulo je 6 pacijenata. S Veterinarskog fakulteta u Sarajevu izvijestili su kako je u BiH zabilježen gama soj virusa, a otkriven je kod jednog stranog državljanina koji boravi u Hercegovini. Riječ je o takozvanom brazilskom soju, a prema riječima magistrice biologije i genetike Sheile Goletić, šefice tima za sekvencioniranje, uzorak je uzet 5. srpnja u suradnji sa Zavodom za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. S obzirom da se radi o stranom državljaninu, postavlja se pitanje učinkovitosti sustava nadzora. Naime, u ovakvoj situaciji logično je postaviti pitanje na koji način su ti ljudi prvo napustili vlastitu državu, a potom ušli u BiH, jer ih zasigurno nisu pokupili u našoj zemlji, istaknula je Goletić. Kaže kako je gama soj prvi put otkriven u Japanu kod državljanina Brazila. Za gama soj je karakteristično da je imunoinvazivan, odnosno da je u stanju lakše zaobići imunitet nastao prirodnom infekcijom ili cijepljenjem.
Naravno, to ne znači da oni koji su se cijepili protiv COVID-19 nemaju zaštitu, jer cijepivo i dalje predstavlja najbolju i najučinkovitiju zaštitu, koja će zasigurno u mnogome ublažiti simptome, navela je Goletić. Kada je riječ o epidemiološkoj situaciji, u protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljena su 634 uzorka, od kojih je 10 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su jedino u Sarajevskoj županiji. U Federaciji su u protekla 24 sata prijavljena 3 smrtna ishoda, 2 u Tuzlanskoj, 1 u Sarajevskoj županiji. Od posljednjeg izvještaja o situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 sata izvršeno je testiranje 91 laboratorijskog uzorka, a koronavirus je potvrđen kod jedne osobe. U istom vremenskom razdoblju Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 3 smrtna slučaja. U distriktu Brčko testirano je 45 uzoraka, od čega je jedan bio pozitivan. U protekla 24 sata nije bilo smrtnih ishoda. 20. ovog mjeseca Kiseljak će proslaviti Dan općine, a obilježit će ga bogatim kulturnim programom. O realiziranim aktivnostima od prošle godine u vrijeme korona krize razgovarali smo s prvim čovjekom ove općine, Mladenom Mišurićem Ramljakom. Pandemija koronavirusa ostavila je posljedice na sve segmente života, pa tako i na jedinice lokalne samouprave. Na prvom mjestu bilo je zaštititi zdravlje sugrađana, a u općini Kiseljak, iako je proračun manji za 2021. nastavljeni su infrastrukturni projekti bitni za žitelje, kao i projekti koji se smatraju kapitalnim. Dograđen je centar za edukaciju i rehabilitaciju terapijskim centrom sa senzornom sobom, namijenjen za djecu s poteškoćama u učenju i razvoju, a nastavljeni su i radovi na izgradnji nove zgrade Doma zdravlja. Kada su u pitanju ovi kapitalni projekti, prije svega projekt izgradnje nove zgrade Doma zdravlja, to je predračunska vrijednost, ukupna vrijednost radova je negdje oko 5,5 milijuna maraka. U svakom slučaju da nije potpore viših razina vlasti, prije svega je to vlada federacije, vlada županije i središnja Bosna, zatim vlada Republike Hrvatske preko ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. U svakom slučaju ne bismo uspjeli to realizirati na način na koji smo to do sad radili. Evo ovom prigodom u svakom slučaju ističem zahvalnost svima onima koji daju potporu u realizaciji ovih kapitalnih projekata. Od 4300 uposlenih na razini općine, njih više od 3000 u realnom sektoru. Stoga je jedan od prioriteta, ističe načelnik općine Kiseljak, nastaviti raditi na poboljšanju uvjeta za razvoj gospodarstva. Ohrabruje činjenica da se nakon korona stanke ponovno vratilo zanimanje za nove investicije u gospodarskoj zoni Dugopolje. I ono što posebno ovoga raduje i što ohrabruje da postoji zanimanje za ulaganje u općinu Kiseljak, pokretanje novih biznisa, a samim tim se otvara i mogućnost upošljavanja svih naših sugrađanki i sugrađana koje traže posao. Jako puno pozornosti se posvećuje u radu s mladima. Iako obrazovanje nije u nadležnosti općine, cilj im je u školama osigurati što bolje uvjete rada. A iz proračuna ove godine izdvojeno 190.000 maraka za stipendiranje studenata. Utemeljeno je i vijeće mladih općine Kiseljak koje čine udruge koje okupljaju ovoga mlade i kroz proračun pokušavamo, u stvari nastojimo podržati sve njihove projekte, opet sukladno proračunskim mogućnostima. Moram uzeti u obzir da na našu veličinu općine Kiseljak i sve ovo što mi planiramo raditi imamo jako, jako skroman proračun. On je za 2021. godinu predviđen u iznosu od 7.200.000 maraka. On je manji u odnosu na 2020. godinu, jer mi uvijek planiramo, nije on značajno manji, ali uvijek nastojimo realno planirati ovoga proračun, znači i prihodovnu, a također i rashodovnu stranu. 20. srpnja dan je općine Kiseljak i patron župe blagdan Svetog Ilije proroka, a ove godine i Kurban Bajram. Svi će imati razloga za slavlje. Ovom prigodom želim svim svojim kiseljačankama i kiseljačanima čestitati dan općine Kiseljak 20. srpnja. Svim katolicima, vjernicima, štovateljima Svetog Ilije i župljanima župe Svetog Ilije u Kiseljaku, Svetog Iliju, a svim muslimanima čestitati Kurban Bajram. Nizom aktivnosti će se obilježiti ovogodišnji dan općine Kiseljak, a svečana sjednica općinskog vijeća najavljena je za 16. srpnja.
A načelnik općine Stolac Stjepan Bošković primio je učenike generacije osnovnih i srednjih škola, nakon čega su potpisane stipendije za studente iz ove općine. Njih 59 dobit će po 800 maraka. Načelnik Bošković prvo je ugostio učenike generacije osnovnih i srednjih škola. Razgovaralo se o planovima za budućnost, njihovom daljem školovanju, a najbolji su dobili i poklone kako bi shvatili da se njihov trud cijeni. Naravno da je i drago mi je što cijene takve učenike, što znači da potiču sve ka boljem uspjehu. Koji su tvoji planovi za dalje? Pa planiram upisati medicinski fakultet u Mostaru. Pa evo, nadam se, još ima čeka prijemni ispit i nadam se najboljem. Kao i sve u životu, uvijek je potrebno da se odričemo i da se trudimo. Pa ne mogu reći da nije bilo teško, bilo je, ali naravno uz dobru organizaciju, uz želju, uz veliku želju, naravno, nije bilo toliko teško. Šta ti najbolje ide u školu? Ide mi se. Šalim se. Nisam još odlučila čime tačno ću se baviti u životu, pa tako nekad imam običaj reći da mi sve ide. Ali nisam još odlučila, nadam se da ću to u srednjoškolskog obrazovanja odlučiti. U pratnji nagrađenih učenika bili su i njihovi ravnatelji, koji su s ponosom danas došli u općinu. Čast mi je biti ovdje među ovim učenicima. Evo, ovim putem čestitam ih na uspješnom radu i želim im dalje uspjeh u njihovom školovanju, kako u srednjoj, tako i na višim fakultetima. 59 studenata danas je potpisalo stipendijski ugovor na godinu dana. Svatko od njih dobit će po 800 maraka, koji će im sigurno dobro doći u rješavanju fakultetskih obaveza. Da, naravno, studentima većinom znači to, tako da smo mnogo zahvalni općini što nam je omogućilo ovo. Upisala ste medicinu, kako ide fakultet? Za sad odlično. Ta stipendija će pomoći u mom studiranju jako puno, služit će mi za dnevne potrebe i za instrukcije i za studiranje. Načelnik Stjepan Bošković ističe kako svi oni predstavljaju Stolac. Današnjim nagradama želi da ih potakne na još bolji rad u budućnosti. Općina Stolac od njih očekuje da oni budu, je li ona stvarna budućnost Stolca, sutra da rade na razvoju samoga grada, da sve ono što su na svojim fakultetima, ja bih rekao, naučili, odnosno stekli znanje, da ga na jedan pozitivan način prenesu u općinu Stolac, na sva gospodarska društva, na sve društvene aktivnosti u gradu Stolcu, i evo, kroz ove stipendije mi ih potičemo da se to dogodi što prije. Svim ovim mladim ljudima i učenicima želimo da i dalje nastave postizati odlične rezultate na ponos svojih roditelja, ravnatelja, kao i cijele stolačke općine. U Žitomislićima kraj Mostara odigran je humanitarni malonogometni turnir, a sav prihod bit će usmjeren za liječenje Josipa Bošnjaka. Mladi 23-godišnji Josip Bošnjak prije mjesec dana doživio je srčani udar. Josip je operiran i osjeća se bolje, ali sada slijedi proces rehabilitacije koja iziskuje velike troškove. Josipovi prijatelji iz Mladeži sportskog društva Žito 2003. zajedno sa kulturnim sportskim društvom Mortiješ pokrenuli su akciju naziva Za Jopu, a u sklopu te akcije organiziran je i malo nogometni turnir. Na turniru je sudjelovalo 49 ekipa iz cijele Hercegovine. Iako je rezultat u drugom planu, kada je riječ o natjecanjima humanitarnog karaktera, spomenut ćemo kako su najbolje bili igrači ekipe Marko Boškovi iz Stoca, koji su u završnici pobijedili Kafe Bar Legion iz Ortiješa. Da bi se u cijelosti vratio u život, da bi Josip bio onaj dječko koji je bio i prije operacije, potrebno je izuzetno mnogo vremena rehabilitacije, oporavka i jedna operacija u Zagrebu koja, kako barem govore, košta 18.000 maraka. Mi smo uvjereni da ćemo uspjeti taj novac prikupiti na samom ovom humanitarnom turniru. U sklopu rehabilitacije Josip će imati redovite treninge, a trenirat će besplatno u Arena Sport centru u Mostaru. Inače, humanitarna akcija Za Jopu nije okončana. Još traje i svi koji žele pomoći mogu uplatiti novčana sredstva na žiro račun koji je ispisan na ekranu. Proslavom Svetog Nikole Tavelića jučer je u Tomislavgradu završena i višednevna kulturno-zabavna manifestacija Dani Svetog Nikole Tavelića. Završnica je upriličena koncertom hrvatskog ansambla Lado, koji je u Tomislavgradu ujedno i započeo svoju ljetnu turneju. Sve je pratila naša Maja Pašalić. Ansambl Lado stigao je u Tomislavgrad i oduševio duvanjsku publiku. Thank you.
Nakon višemjesečne stanke uzrokovane pandemijom koronavirusa, publici se vratio ljetnom turnejom koja je započela u Tomislavgradu. Suradnja sa Tomislavgradom je započela još prošle godine, no nažalost nismo mogli realizirati koncert zbog svima nama poznate situacije sa koronavirusom. Iznimno nam je drago što našu turneju započinjemo upravo ovdje u Tomislavgradu sa našim vokalno-instrumentalnim programom. Svako leto ima nekaj novoga, izvode orkestar ansambla Lado i solisti. Kroz 15 glazbenih točaka Lado je prošao kroz gotovo sve hrvatske krajeve u čemu su uživali brojni duvnjaci. Koncert je prvotno planiran na Trgu Gange i Hajdučke družine na Otvorenom, a zbog vremenskih uvjeta održao se u kinodvorani. Evo, zaista mi je drago da ima ovoliko ljudi i da su ljudi zainteresirani i naravno zahvaljujem Ladu koji nas je počastio na taj način u ovoj završnici, a ujedno otpočinju svoju ljetnu turneju, tako da je to zbilja nešto prelijepo i evo, nadam se da će ljudi uživati. Koncertom ansambla Lado pod nazivom Sako leto ima nekaj novoga završeni su dani Svetog Nikole Tavelića, u okviru kojih je ove godine upriličen bogat i zanimljiv kulturno-zabavni program. Od 2. srpnja traju ovi dani Nikole Tavelića sa mnogim kulturnim događajima i ovo je danas završnica i, kao što može vidjeti, velika posjećenost. Ovo je dar našem gradu, našim stanovnicima od općine, jer ne dolazi baš tako često jedan ansambl kao što je Lado. Možemo li reći da se ovim događajima Tomislavgrad kulturno uzdiže na jednu višu razinu? Sigurno se uzdiže na jednu višu kulturnu razinu i mi nestajemo na ovome, idemo i dalje i nadamo se dogodne još jednoj većoj razini i već imamo nekih ideja što ćemo i kako ćemo. Sve naše događaje koje smo radili kroz ovih proteklih 10 dana su bili posjećeni baš izuzetno, od mjuzikla, od 50 godina naših ognjišta, promocije knjige Duvnjaci u hrvatskoj književnosti i svega onoga što smo imali od folklora, pa mislim da je to jedno oplemenjivanje, ali evo, ja se nadam da ćemo nastaviti tijekom ljeta, tako da nećemo stati samo na ovome. Inače, Lado je svoju turneju nastavio u Mostaru, gdje se večeras također održava koncert. Mlada plivačica iz Mostara Lana Pudar osvojila je zlatnu medalju na juniorskom evropskom prvenstvu u Rimu. Dočekana je u Sarajevskoj zračnoj luci, nakon čega joj je priređen doček i u rodnome gradu. Jako sam zadovoljna, sretna, ponosna, drago mi što sav radi trud mene i mojih trenera isplatio. I ne znam, jako sam sretna zbog ovih rezultata i nadam se da će tako i u Tokiju biti, da ću postići dobre rezultate i mislim da je dokada sam u dobroj formi pred olimpijske igre. Ja imam rezultat brži 20 stotinki iz marta ove godine, pa sad baš za pobjedi na olimpijskim igrama to je teško, ali mislim da sam spremna da napravim neki dobar rezultat. Ja sam išla na medalje na sve tri discipline, ali ipak sam se iznenadila jer sam skoro sva vremena popravila i jako sam dobro plivala. I to vam je jedno prvo veliko takmičenje gdje traje ovoliko dana i gdje je ovakav sistem takmičenja, tako da sam jako ponosna što sam to tako dobro sve odradila, jer to je ipak nešto novo za mene. Ja sam već otprilike znala, tu pratim neke rezultate koje ima kakve u Evropi, tako da sam očekivala ovakvu konkurenciju, ali možda nisam očekivala da ću ja ovoliko popraviti svoja vremena i dobro plivati. A već u subotu mi letimo za Tokio, tako da je o par dana ovih ću iskoristiti da se malo odmorim i pripremim stvari psihički i fizički za Tokio. Bilo je jako teško držati fokus pored svih poziva koje smo dobijali u Rimu, ali zaista smo to morali obaviti nakon discipline 200 delfin gdje je osvojila tu prvu medalju. Morali smo zaista da se zadržimo fokus na svim ostalim disciplinama. Imali smo tu jednu, nažalost, povredu koja nas je bilježila u martu, zapravo u aprilu, i nakon toga je sve bilo da se vratimo u formu. Evo, mi smo na evropskom prvenstvu uspjeli da odradimo naš postavljeni cilj. Ta forma koju smo planirali da bude na takvom nivou, mi smo je i postigli. Izuzetno sam, evo, kao trenerica ponosna na njen rezultat na 200 metara delfin, jer to je disciplina koju nije plivala 2 godine i zaista je otplivala i B normu za olimpijske igre na toj disciplini. Tako da je zaista pokazatelj pred olimpijske igre da je Lana u dobroj formi.
Toliko o Dnevniku, poštovani gledatelji. Ostanite uz naš program i od 20 sati pogledajte Dnevnik Plus. Kolega Marko Zeljko razgovarao je s hrvatskim predsjednikom Zoranom Milanovićem. Ugodan ostatak večeri.